Koaliciju može Podgorica čine ljudi koji donose promjene. Čine ljudi koji rade ono što drugi ne smiju ili ono što drugi ne znaju kako da urade. Koalicija može Podgorica donosi ono što nam je potrebno. Donosi pomirenje i koalicija može Podgorica, Građanski pokret URA, Civis i Albanska alternativa donose promjene u Crnoj Gori. Promjene su krenule iz Tuzi 2019. godine i za to su naši prijatelji iz Albanske alternative danas sa nama. 30. augusta 2020. godine Građanski pokret URA i Civis su nastavili priču promjena. I ovi ljudi su danas ovdje da završimo posao, da promjene donesemo u Podgoricu, da je u Podgorici osvježi, da Podgorica dobije svog gradonačelnika, gradonačelnika koji voli Podgoricu. Takav je Luka Rakčević. Ne mogu da zamislim osobu koja bi časnije, vrednije, odgovornije vodila ovaj grad od našega Luke. Zbog toga smo svi mi danas ovdje uz njega i iza njega da zajedno donesemo promjene u Podgorici. I kao što Tuzi imaju gradonačelnika Nika Đeljošaja, kao što ova koalicija može Podgorica ima jednog gradonačelnika, ja vam kažem, imaće još jednog. Imaće našeg Luku Rakčevića koji će se boriti ne za njihov, nego za naš grad, za grad svih građana Podgorice. Može Podgorica.